Riješit ćemo sad ovaj 31. Da vidimo, ovdje je zadan. Nakon sniženja cijene od 40%, cijena knjige iznosi 120 kuna. Kolika je cijena bila prije sniženja? Evo, ovdje ga je riješila moja supruga. To je ono školski, tako ona radi instrukcije. A radi instrukcije već 33-4 godine sa ekipom. Rješenje je ovdje. Sad ću ga riješiti ja. Dakle, da vidimo kako bi ja to riješio. Dakle, idemo ovako. Početnu cijenu ćemo označiti sa x. Znači, početna cijena je bila x, smanjili smo 40%. Minus 40% od x i sad je cijena 120. Ja bih ga tak zapisao. I sad imamo 1x minus 0,4 od x je 120. 1 minus 0,4 od x je 120. Ovdje imamo 0,6 od x je 120. Sad to možete podijeliti sa 0,6, ali ja ću to pretvoriti. Znači, možemo ići ovako. X je 120 podijeljeno sa 0,6. A možemo pisati ovako. 6 kroz 10 x je 120 puta 10 kroz 6. Ili podijeljeno sa 6 kroz 10 x je 100 kroz 1 puta 10 kroz 6. Ne, nešto sam falio. Tu je 120. Znači, sad kratim 6 i ovih 120. Gore mi ostane 20, znači to će biti 20 puta 10 je 200. Ovo isto kad podijelite, dobit ćete 200. Kako se dijeli? Kalkulatorom. Šala. Učili ste dijeliti pješke. Ja sam zaboravio. Ja radim instrukcije s ovima za srednju školu. Kako bi to išlo? To je bilo 1200 podijeljeno sa 6, ili tako? Pišemo 1200, znači pomičemo, dodajemo jednu nulu i pomičemo nulu u desno. Podijeljeno sa 6, jel? 1 ne ide, pa 12 podijeljeno sa 6 je 2, tu ništa. I spuštamo dvije nule, znači ovdje dodamo dvije nule. Daću si 4 iz dijeljenja na polako. To je to, znači ovo je korak po korak rješenje od moje supruge, a ovo je moja uputa i objašnjenje. Naravno da sam ja brži i bolji. Šala. Dobri smo mi, dobri su svi. Bitno je, samo radite. Riješite što više zadataka, tako da dobijete nešto ipak na ovoj maturi. Da, vama će to dići samo pouzdanje, a sljedeće generacije će imati borbu. Vidimo se u sljedećem zadatku. Ako imate nekih komentara, ostavite pod video. Ili na Facebook, potpuno riješeni zadaci matematika.